Dobar večer, poštovani gledatelji. Počinje Dnevnik N1. U Austriji su održani prijevremeni izbori. Čeka se odgovor na pitanje hoće li ta zemlja dobiti najmlađe kancelara u povijesti i krajnje desnu vladu. Prema izlaznim anketama, najviše glasova na prijevremenim izborima u Austriji osvojila Narodna stranka aktualnog šefa diplomacije Sebastiana Kurca. Za novu vladu partnere mora tražiti ili u krajnjoj desnici ili u socijaldemokratima s kojima je prije nekoliko mjeseci raskinuo koaliciju. Evo koji su još događaje obilježili nedjelju 15. listopada. Piknikom na obali Cetine aktivisti građani još jednom poručili ne izgradnji termoelektrane Peruća. Prosvjed u Velikoj Gorici protiv izgradnje asfaltne baze na 10 metara od obiteljskih kuća. Upozoravaju, u opasnosti je i voda kojom se snadbijeva dio Zagreba i cijelo Turopolje. Američka filmska akademija izbacila iz članstva producenta Harveya Weinsteina zbog optužbi za seksualno zlostavljanje žena. Jane Fonda za CNN priznala da je već godinu dana znala za njegov slučaj, a progovorila i o svojim sličnim iskustvima. Uoči prvog festivala kravate u Zagrebu održana velika smjena straže povijesnih postrojbi. Turisti oduševljeni. Austrijanci su danas izašli na prijevremene parlamentarne izbore na kojima su najviše glasova dali konzervativnoj narodnoj stranci koju predvodi dosadašnji šef diplomacije Sebastian Kurz. Prema izlaznim anketama koje je nakon zatvaranja birališta prije sat vremena objavila austrijska televizija, Kurzovi narodnjaci dobili su oko 30% glasova i imat će 57 zastupnika u austrijskom parlamentu. Ako se ankete pokažu točnima, na drugo mjesto izbila je krajnje desna slobodarska stranka s 26,8% glasova i 51 zastupnikom. Treći su socijaldemokrati aktualnog kancelara Kerna s 26,3% glasova imat će 49 zastupnika. Liberali i zeleni osvojili su oko 5% glasova, što im donosi oko 9 zastupnika. U Beču je naša Mirna Brekalo koja je pratila ovaj izborni dan. Mirna, hoće li se večeras znati s kim će Kurz pregovarati o novoj vladi? Postoji li naime uopće mogućnost da razgovara sa socijaldemokratima s kojima je raskinuo koaliciju prije nekoliko mjeseci? Ono što Sebastian Kurz već dulje vrijeme najavljuje je to da on očekuje sklapanje koalicije već vrlo brzo i to već do kraja ovog mjeseca. Inače, svi ovdje u Austriji smatraju kako će tu koaliciju sklopiti upravo sa Slobodarskom strankom Austrije, odnosno sa FPO, koji su dobili velik broj glasova. Kao što vidimo, ne zaostaju previše ni za Austrijskom narodnom strankom Sebastiana Kurza. Očekuje se da će upravo te dvije stranke sklopiti koaliciju i donijeti novu desnu vladu ovdje u Austriji. Inače, između njih dvoje tijekom predizborne kampanje, odnosno između tih dviju stranaka, se zapravo mogle čuti i optužbe kako Austrijska narodna stranka, odnosno Sebastian Kurz, kopira program Slobodarske stranke Austrije, tako da se već i ovdje može vidjeti da između tih dviju stranaka postoji puno sličnosti i puno temelja po kojima one mogu stvoriti koaliciju. Inače, nije u potpunosti isključena koalicija između Austrijske narodne stranke i socijaldemokrata, međutim, tenzije koje vlade između Sebastiana Kurza i Kristijana Kerna u posljednjih nekoliko mjeseci ni na koji način ne mogu uputiti u to da će upravo te dvije stranke sklopiti koaliciju. Inače, otkako je Sebastian Kurz u svibnju preuzeo Austrijsku narodnu stranku, on je zapravo izazvao ove parlamentarne izbore upravo kako bi razvrgnuo ovu veliku koaliciju između socijaldemokrata i pučana i kako bi zapravo isprovocirao izbore i kako bi on svrgnuo još uvijek aktualnog kancelara Kristijana Kerna. Inače, postoji teorija kako nije nemoguće učani koalicije između socijaldemokrata i slobodarske stranke, međutim to je ipak nešto što je isto vrlo teško povjerovati obzirom na ideološke i političke razlike između tih dviju stranaka. Do danas sam u jednim austrijskim novinama mogla pročitati da kada je politika u pitanju često je moć jača od morala, pa zato Austrijanci ne isključuju čak ni tu opciju, tako da Austrijanci zapravo ne isključuju nijednu od triju opcija, nijednu od tih triju koalicija. Međutim, najizglednija koalicija upravo između Austrijske narodne stranke Sebastiana Kurza i Slobodarske stranke Austrija Hansa Christiana Strachea. Poslušajmo u izjavama što su oni danas rekli kada su izašli na birališta. Hoffe, dass viele Österreicherinnen und Österreicher
Nadam se da će mnogi Austrijanci iskoristiti svoje biračko pravo. Nadam se dobrom rezultatu kako bi bila moguća promjena u Austriji. Vrlo sam opušten, upravo sam došao od jogginga, a navečer planiramo proslavu. Evo, čuli smo izjave Kurza i Kerna nakon glasanja. Aktualni kancelar Kern najavljuje da će slaviti večeras novi rezultati. Mu neće dati to za pravo ako se pokaže da je pao na treće mjesto. Dakle, najveći skok ostvarili su upravo narodnjaci Sebastiana Kurza, a drugi slobodarska stranka. Ako dođe do takve jedne desno-desne koalicije Mirna, narodnjaka i slobodnjaka, hoće li to Austriju unutar Europske unije svrstati u zemlje kao što su Poljska i Mađarska, koje su u stalnom sukobu s Briselom? A svakako će ih to svrstati među te zemlje upravo zbog dominantnih tema predizborne kampanje i politika i Austrijske narodne stranke, ali i Slobodarske stranke, a to je upravo zaoštrena politika prema izbjeglicama, prema strancima općenito. Inače, tu nema nekakvih pretjeranih razloga između Austrijske narodne stranke i Slobodarske stranke, osim što ipak Sebastian Kurz ne dovodi u pitanje članstvo Austrije u Europskoj uniji i od njega nismo mogli čuti nekakve rasističke i antisemitske ispade kakvi su se znali potkrasti iz Austrijske slobodarske stranke. Njihov odnos prema izbjeglicama je dosta sličan u smislu da Sebastian Kurz se okomio na dječji doplatak koji dobivaju djeca ljudi, odnosno stranaca koji žive u Austriji, a njihova djeca žive u zemljama porijekla. Isto tako je rekao da će sniziti naknade za izbjeglice. Rekao je kako će zapravo ukinuti sve povlastice i naknade za strance koji u Austriju ne žive minimalno 5 godina, tako da svakako po tom pitanju možemo očekivati jednu zaoštrenu desnu politiku ovdje u Austriji. Inače, sam Sebastian Kurz već je 6 godina ministar vanjskih poslova i sam sebi je zapravo pripisao da je upravo on zaslužan za to što se zatvorila balkanska ruta, tako da je on vrlo okrenut ne pristupačno prema samim izbjeglicima i prema samim strancima. To svakako nije nešto što zapravo odgovara politici Europske unije. Inače, sama Austrija bi u drugoj polovici 2018. trebala predsjedavati Europskom unijom taman kada bi trebali završiti pregovori, odnosno kada se očekuje da će završiti pregovori između Velike Britanije i Europske unije. Isto tako što je sličnost između Austrijske narodne stranke i Slobodarske stranke je primjerice da oni više žele da Austrija odlučuje o svojim unutarnjim pitanjima, a ne da se u to miješa Brisel, tako da svakako bi ova nova politička situacija koja se čini da bi mogla postati jedna desna vlada, svakako mogla biti trn u oku i samom Briselu. Čućemo već za nekih sat vremena izjave, dakle, čelnika austrijskih stranaka i koje su to želje Sebastiana Kurza, ali i drugih čelnika, pa će biti jasnije kojim smjeru ide ova europska zemlja. No koji su problemi u fokusu građana Austrije? Što oni očekuju od nove vlade? Austrija je jedna dobrostojeća zemlja, inače grad Beč, glavni grad Austrije u kojem se nalazimo, je jedan od po kvaliteti najpoželjnijih gradova za život i cijenuje se kao jedan od gradova u kojem je najbolja kvaliteta života. Međutim, i Austrijanci se također žale na neke nejednakosti u primanjima. Isto ono što im je obećavao Sebastian Kurz, iako je oštro išao prema izbjeglicama, išlo je vrlo zapravo na ruku ljudima, obećavao im smanjivanje poreza, tako da zapravo se i na taj način dodvorio samim biračima, osim po pitanju izbjeglica. Ovdje, koliko sam čula od Austrijanaca, oni nisu presretni ovdje u Beču sa rezultatima ovih izbora. Međutim, više ovdje od 6 milijuna ljudi imalo je pravo glasa i očito su glasali za jedan novi zaokret u politici Austrije. Najbolje da poslušamo što su rekli prije izlaska na birališta. Očekujem visoku izlaznost i rezultat koji će omogućiti racionalne politike. Nadam se da će se nakon izbora situacija primiriti i da će političari ispuniti obećanja kao i učiniti dobre poteze za siromašne. Mržnja će tako završiti. Moramo se pripremiti za činjenicu da stvari neće uvijek biti dobre kao sada i stoga trebamo političare koji se mogu nositi s tim. Thank you.
Nešto kasnije na večer bi trebali imati i prve rezultate, međutim pravi službeni rezultati tek će biti objavljeni u četvrtak. Međutim, analitičari ne očekuju da će se ovi rezultati izlaznih anketa nešto pretjerano mijenjati, a oni svakako u ovom trenutku ukazuju na zaokret u austrijskoj politici, to zaokret u desno i to na razdvajanje koalicije koja je trajala već više od 10 godina, a to je na koaliciju između socijaldemokrata i pučana. Očekujemo i prve reakcije austrijskih političara, o tome više u Dnevniku u 22. Uživo iz Beča javila se Mirna Brekalo. I Makedonci su izašli na birališta, ali na lokalne izbore koji predstavljaju test za vladu Zorana Zajeva, koja je došla na vlast prije 5 mjeseci nakon dugogodišnje vladavine konzervativaca. Na izborima se biraju gradonačelnici i vijećnici u Skoplju te 80 općina. Prema anketama u tijesnoj prednosti vladajući socijaldemokratski savez, a najneizvjesnija bitka vodi se za čelnika glavnog grada Skoplja. Glavna oporbena konzervativna stranka VMRO DPMNE do izbora ima većinu mandata na lokalnoj razini i na izborima prije 4 godine osvojila je 56 od 81 općine, dok su socijaldemokrati tada osvojili tek 4 općine. Iako u Rusiju s predsjednicom Republike neće putovati ministrica vanjskih poslova Marija Pejčinović-Burić, kao niti najavljeni gradonačelnik Zagreba Milan Bandić, s Pantovčaka poručuju kako je plan za službeni sastanak s Vladimirom Putinom spreman. U dogovoru s Banskim dvorima Kolinda Grabar-Kitarović razgovarat će u srijedu i o Agrokoru, ali ističu kako činjenica što s njom putuje i Dinko Cvitan, glavni državni odvjetnik, niti na koji način nije povezana s temom Agrokora. Predsjednica će s ruskim predsjednikom razgovarati i o odnosu prema ukrajinskoj krizi te stanju u Bosni i Hercegovini. Predsjednica će sudjelovati i na rusko-hrvatskom gospodarskom forumu u četvrtak. S ruskim ministrom vanjskih poslova Sergejem Lavrovom prije nekoliko tjedana razgovarao i slovenski ministar Karl Erjavec, koji od Moskve zatražio da ih se podrži u provedbi presude arbitraže, pa se sada nameće da i hrvatska predsjednica otvori tu temu. Piknikom i mirnim prosvjedom na obali Cetine pod sloganom Kontra sili, kontra mraku, brojni aktivisti, udruge i građani danas su još jednom rekli ne izgradnji termoelektrane Peruća. Poručuju kako žele pitku vodu, zdravu hranu, čist zrak i ekološku državu. U cetinskom kraju termoelektrana nije dobrodošla. Stanovnici strahuju za svoje zdravlje. Znam da će biti 2 dimnjaka koja će biti široka 9 metara. Pa ja vam samo kažem s ovoga mjesta da taj dimnjak od 9 metara širine izbaciva ljubičice, potrovaće na sve. A kamol da izbaciva nešto drugo. Rijeka Cetina najveći je bazen pitke vode u srednjoj Dalmaciji. Ostvarenje prava na vodu temeljna je ljudska potreba i iz udruga smatraju kako je potrebno nužno ustavom zaštititi. Traže još da se zaštite vodni resursi, ali i... Da se proglasi temeljno ljudsko pravo na pitku vodu za piće, na odvodnju, da se u Ustav napiše da se voda može distribuirati jedino preko javnih poduzeća, znači nema privatizacije voda ni u kom pogledu. Gradnja termoelektrane na Perući, upozoravaju stručnjaci, bila bi ekološki pogubna, energetski besmislena, ekonomski neisplativa i strateški opasna. Njezina gradnja dio je velikog projekta Vis Viva kojeg razvija tvrtka u vlasništvu muža ministrice vanjskih poslova Pejčinović-Burić. Investitoru nedostaje tek jedna dozvola, odnosno ocjena studije utjecaja na okoliš, da krene s realizacijom projekta. Činjenica je da je ovdje eklatantan primjer sukoba interesa. Čiji je to interes? Tko će biti investitor toga projekta? Nitko živ ne zna. Ovo je najveća prevara koja se može dogoditi hrvatskom narodu. U tijeku svih zadnjih ovih 20 godina je prljavi kapital koji se pere. I on se pere pomoću raznih sumnjivih projekata. Projekti se nude, a da se pri tome nije ispitalo čemu ti projekti zapravo služe. Energetska politika u ovom je slučaju tako pretpostavljena zaštiti vodnih resursa, a to je nedopustivo. Smatraju aktivisti jer bez vode ne možemo opstati. U ovom momentu je izgleda intencija vlasti i države da voda postane trgovački artikl, dakle roba, a to ne smije postati. Svi mi moramo imati pravo na čistu, zdravu pitku vodu. Gradnja termoelektrane na rijeci Cetini mogla bi, također upozoravaju, imati i nesagledive negativne posljedice po okoliš, pitku vodu za Dalmaciju, ekosustav i gospodarstvo regije. Zbog toga su im podršku došli dati i iz drugih krajeva Hrvatske. Ekosustav bi se totalno narušio, otrovima, plinovima, u zraku da i ne pričamo. Mislim, idiotski
plan sam po sebe. Momentalno stojim u Živogošću i čula sam na radio što se sve dešava ovdje u vezi Cetine i Peruće, da se sačuva 100% da bude pitka kako je god bila i da narod dobiva i po Braču i po svim ovim mjestima ovu pitku vodu. Pitanje izgradnje termoelektrane Peruća za sve u cetinskom kraju je pitanje biti ili ne biti. Do sad su prikupili oko 20.000 potpisa protiv njezine izgradnje i od protivljenja nemaju namjeru odustati. Jelena Tešija, N1, Hrvace. Podrška prosvjednicima u cetinskom kraju dolazi i od prosvjednika iz Turopolja. Stanovnici iz šireg područja Velike Gorice protive se naime izgradnji asfaltne baze koja će, kako tvrde, otrovati njih i njihovu djecu. Priču prati Katarina Brečić. Stop asfaltnoj bazi u Donjoj Lomnici poručuje nekoliko stotina Turopoljaca koji su se okupili u Velikoj Gorici kako bi zaustavili projekt izgradnje asfaltne baze za koju smatraju da može biti potencijalni ekocid. Pa strah me je u budućnosti ukoliko ta tvornica proradi, strah me je za zdravlje moje djece, najviše zbog toga. Turopolje hrani Zagreb, hrani Veliku Goricu i trebamo čuvati, znači, naše. Stručnjaci također tvrde da isparavanja u zrak iz takvih asfaltnih baza su toliko opasna da u krugu od 5 km ne bi niko smio živjeti i prve naznake takvih onečišćenja vide se tek nakon 10 godina. Znači, mi sad možemo misliti da je sve u redu, a za 10 godina kad svi dobijemo rak, kad nam se djeca razboliju, ko će nam onda pomoći? HDZ-ov gradonačelnik Velike Gorice Dražen Barišić čitavi dan ne javlja se na naše pozive. Treba podsjetiti da je uoči lokalnih izbora na proljeće govorio ukoliko mještani ne žele asfaltnu bazu da se ona neće ni graditi. Ovo nije prvi put da se pokušava ukrcati asfaltna baza. Mi smo to istog časa odbili i riješili to promjenom prostornog plana. I Štrabak smo odbili sa njihovom idejom da grade asfaltnu bazu u Donjoj Lomnici, ali promijenila se vlast. S nama više nisu trebali razgovarati, razgovarali su s aktualnom vlašću koja im je još 2009. poručila da se radi o sjajnom ulaganju koje će otvoriti nova radna mjesta. Kuće u Velikoj Lomnici nalaze se tik uz asfaltnu bazu, pa mještani ovog mjesta, ali i šire, strahuju da se ovdje proizvode kancerogene tvari za njih i njihovu djecu. U blizini je i vodocrpilište kojim se napajaju i Velika Gorica i Turopolje, ali i Novi Zagreb. Znači, ovo naselje je puno mlađih obitelji, ima dosta male djece i sam imam djecu i bojim se, znači, za njihovu budućnost. Od tih čestica dolazi do raznih respiratornih kožnih bolesti, do raznih karcinoma i svega i cijelo mjesto strahuje za svoju djecu i za sebe same. Evo, par stotina metara dalje nam je Jeko dječji vrtić i škola. Bojat ćemo se da nam se djeca igraju u dvorištima, u vrtiću, u školi, jednostavno smo očajni. I stvarno smatramo i svatko pametan i normalan da takvom jednom pogonu nikako nije mjesto u naseljenom mjestu. Do investitora austrijske građevinske tvrtke tijekom nedjelje nije bilo moguće doći, pa tako niti dobiti odgovor na pitanje jesu li možda zbog pobune mještana spremni odustati od ovog projekta. Treba isto tako reći da je 2010. godine izrađena i potvrđena studija utjecaja na okoliš. Katarina Brečić, N1, Velika Gorica. Ponovno idemo do svijeta. U jučerašnjem terorističkom napadu u glavnom gradu Somalije, Mogadišu, poginula je najmanje 231 osoba, a još nekoliko stotina je ozlijeđeno. Bombaš samoubojice detonirao je automobil bombu na raskrižju u blizini hotela. Policija objavila je da je mnogo mrtvih izvučeno iz ruševina zgrada oštećenih u eksploziji. Somalski predsjednik Mohamed Abdullahi opisao je napad kao nacionalnu tragediju i objavio trodnevnu žalost. Za sad još ni jedna skupina nije preuzela odgovornost za ovaj masakr, ali policija sumnja da se radi o ekstremistima Al-Shababa koji surađuju sa Al-Kaidom, a broj mrtvih, kao što vidimo, stalno raste. Broj stradalih u požarima koji su zahvatili Sjevernu Kaliforniju popeo se na 38. Više od 10.000 vatrogasaca bori se sa 17 požara na područjima s kojih je evakuirano 100.000 ljudi. Požari su zahvatili više od 800 četvornih kilometara stambene zone i uništili gotovo 6.000 kuća i poslovnih prostora. Oko 200 osoba vode se kao nestale, dok je još oko 200 ozlijeđeno.
Požari koji su izbili 8. listopada gore u 8 okruga u Sjevernoj Kaliforniji. Lokalni mediji javljaju kako vlada velika solidarnost među stanovništvom, te da su brojne lokalne crkve na sjeveru Kalifornije primile beskućnike i druge mještane. Američka filmska akademija izbacila iz svog članstva producenta Harveya Weinsteina nakon otkrića da je seksualno zlostavljao i napadao žene u protekla tri desetljeća. U priopćenju akademije koja organizira dodjelu Oscara navodi se da je upravni odbor glasovao i s više od potrebne dvotrećinske većine da ga se odmah isključi iz akademije. Weinstein se ispričao žrtvama, ali dalje tvrdi kako nije ni s jednom ženom imao odnos bez njezinog pristanka. No sve više žena progovara javno. Najnovija je britanska glumica Lizette Anthony koja tvrdi da ju je napao u njezinom londonskom domu krajem 80-ih, a jedna neimenovana žena tvrdi da ju je silovao 1992. Weinstein je bio moćan u Hollywoodu. Njegove produkcije osvojile su 81 Oscara, a 300 puta bile su nominirane. Hollywood je veći od mene, ali očito je da se stvari moraju preispitati na onoj najnižoj razini, kao i na razini velike moći koju takve produkcijske kuće, studiji i producenti imaju. Sve treba istražiti. A jedna od legendi Hollywooda, glumica Jane Fonda, u razgovoru sa CNN-ovom Christiane Amanpour priznala je da je već godinu dana znala što je Weinstein radio ženama, te da je rekla kako je sram što nije reagirala. Fonda je otkrila i da je u svojoj mladosti doživjela slična zlostavljanja. I found out about Harvey about a year ago and I'm ashamed that I didn't say anything right then. Why didn't you? You're so bold. I was not that bold. Because I guess it hadn't happened to me, and so I didn't feel it was my place. What did you know? One of the women who has spoken out, Rosanna Arquette, told me, and it came as a shock and a great disappointment. You said it happened to you, obviously not with Harvey Weinstein, but in your youth. Want me to give you an example? I very first French film that I made, the director didn't speak very good English and he flew to LA to pitch me the story, which was hard for me to even understand what the story was. But I remember him saying to me, and I was 20, he said to me, you know, in the movie, your character has to have an orgasm and I really need to know what kind of orgasms you have. And so he wanted me to sleep with him. That's subtle. Yes. That is unbelievable. Well, it shouldn't be. That kind of thing goes on. And I turned him down. I got the part anyway. And he was very nice after that. So what would you actually say to young actresses right now who feel that they can't turn down a Harvey Weinstein or whoever it is because of the part? You obviously did, and you are a mega star. You have to say no. You have to understand that you have control over your body and that you have to say no and you have to talk and tell when something like that happens. If we all talked and told, then they'd be too afraid to do it, I think. I hope. That is a very good lesson. But I mean, Donald Trump is, we have a man who is president who does these things. And what kind of a message does that say? Unfortunately, that counteracts a lot of the good that we're doing, because a lot of men see, well, our president does it and he got elected even after people discovered that he was an abuser, so I'm just going to go ahead and do what I want to do. It's unacceptable. U susret obilježavanju Dana kravate i početka prvog festivala u čast tom odjevnom predmetu održana je velika smjena straže s druga povijesnih postrojbi s kravatom. Zagrebačkim Gornjim gradom prošetalo je 60 pripadnika postrojbi, a građani i turisti nisu krili oduševljenje. Obilježila je povijest hrvatskog ratovanja. Upravo po njoj Hrvati su i dobili ime, a danas je ultimativni iskaz odjevne elegancije – kravata. Osnovna priča o kravati je u stvari ljubavna priča, ne toliko vojna i ratnička priča. Ljubavna priča u smislu da je ženski rubec u znak vjernosti završio na muškom vratu, svezan u čvor, na specifičan način odnio je poruku da Hrvatice vežu svoje momke koje odlaze u rat svojim rupcem, a on kad se vraća,
on kad se vraća, on joj ga ponovo donosi u znak ljubavi i vjernosti. Iako iza kravate stoje mnoge ljubavne priče, ona je imala višestruku funkciju. Koristila se kao zaštita od prašine prilikom jahanja, povez za previjanje i učvršćivanje rana, zaštita od sunca i filter za pročišćavanje vode. Cijela povijesna postrojba dobila je ime po njoj i ona je danas zaštitni znak Hrvatske. Kravatu su u Europu i u svijet pronijeli hrvatski vojnici i mi pričamo tu priču. Imamo jako puno postrojbi u Hrvatskoj, jako puno kulturno-umjetničkih društava koje nose podgutnicu, kravatu, facol ili već nešto što predstavlja ovaj odjevni predmet koji su Hrvati pronijeli u svijet. Zagrebački spomenici, njih 40, ukrašeni su detaljem, crvenom kravatom, upravo onakvom kako je izgledala sredinom 15. stoljeća kada je zadivila i francuskog kralja. A titulu najveće kravate dobila je ona zavezana oko Pulske arene 2003. godine. Bio je to performans kojeg se realizatori i danas rado prisjećaju. A čujte, kad pogledaš gore, 32 metra jako visoko, ali rekli su može se. Alpinisti, sve što, tako da koordinirao sam. Da, vizija je bila i kažem, lakše je bilo dok nisam vidio koliko je to veliko. 400 metara opsega, 880 mislim, metara dužine kravate. Ali bilo je tu neke strasti i nije se moglo to ne reći, jer priču o kravati ne ispričati, to je grijeh. Njoju čast, Zagreb dobiva prvi festival kravate, a tradicija živi i na Markovom trgu, gdje zdrug povijesnih postrojbi koji broji više od 60 pripadnika velikom smjenom straže oduševljava građane i turiste. Danas je dan kravate, kroate, iako je prekrasno, tradicionalno i neko stane tako. Šta ti je bilo najbolje? Kad su bubnjali? A kako ti se sviđaju kravate što imaju? Pa lijepe su. Kravat pukovnija smjenu straže radi već 8 godina, a ovaj put će na sam dan kravate još jednom proći gradom te prisustvovati svečanom vezanju kravate na Europskom trgu. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. A i vrijeme je poslužilo sudionike festivala kravate. Kako će vrijeme biti početkom idućeg tjedna u prognozi Ivane Carević? Dobro večer. I danas pretežno sunčano, iznad prosječno toplo za ovo doba godine, a i sutra nas očekuje slično. Na vrijeme u našim krajevima i dalje utječe prostrano polje anticiklone koje zahvaća srednju i južnu Europu. U takvim okolnostima prema večeri tijekom iduće noći vedro diljem zemlje. Ujutro u nizinama unutrašnjosti nerijetko magla i niski oblaci, ali i na sjevernom te dijelu srednjeg Jadrana. Pritom se ponegdje može zadržati i tijekom prije podneva. Nakon izdizanja magle, posvuda većinom sunčano. Na južnom Jadranu u poslijepodnevnim satima visoka i prozirna naoblaka, tek povremeno prolazno umjerena. Što se vjetra tiče, sutra mirno. Puhaće većinom slab u unutrašnjosti, a na Jadranu slab do umjeren sjeverozapadnjak. Najniže temperature iduće noći slične kao noćas. U kopnenim krajevima svježe uz između 5 i 10, u gorju i malo niže, a na Jadranu od 12 do 16, 17. Najviše dnevne temperature bez veće promjene u odnosu na današnje. Na kopnu ugodno toplo uz oko 21-22, no u mjestima s dugotrajnom maglom i osjetno niže. Na Jadranu uglavnom od 22 do 26. I utorak se nastavlja stabilno vrijeme. U noći prije podne bit će magle sve češće i dugotrajnije, osobito u srijedu, a osim na kopnu bit će i na sjevernom te dijelu srednjeg Jadrana. Lokalno je može biti i na otvorenom moru, stoga budite oprezni u prometu. Danju će prevladavati sunčano i ugodno toplo, posebice u mjestima gdje se magla najprije raziđe. I u četvrtak bez veće promjene, pretežno sunčano posvuda, a dnevne temperature neće se znatno mijenjati. Stoga uživajte u sunčanim danima. Toliko o vremenu. Ugodan nastavak večeri. Bilo je to sve u Dnevniku N1. U 22 sata s vama će biti Sandra Križanec. Sve naravno pratite i na našem portalu N1 Info. Hvala na pozornosti i ugodna večer.